Roland VR730 su klavijature dizajnirane za onog glazbenika koji voli old school zvukove starih orgulja kroz nekakav rotirajući zvučnik ili nekakvih starih električnih klavijatura bez da mora nositi svu tu težinu na stage, već sve ima u jednom ovako kompaktnom paketu od svega 10 kg. Klavijature su vrlo jednostavne, nemaju nikakav duboki meni sa puno toga gdje se mora ulaziti unutra. Sve na svega 2-3 klika, sve tu pred vama. Efekt sekcija sa efektima, orgulje sa klizačima, mali ekran, na njemu se pojavljuje tipa kad na piano sekciji stisnemo piano, e-piano, nešto takvo. Zvuk je ovdje, odaberemo ga i to je to. Synth zvukovi, bubanj zvukovi, metronom, registracijske banke sa raznim bankama gdje si sejvate svoje presetove da ih brzo odaberete dok ste na stage-u. Klavijature imaju full size 73 poluotežane tipke i također nalaze se u ovom prekrasnom kućištu s ovim bočnim stranicama pravog drva. Ajmo poslušati kako ove klavijature rade.